ista stvar je u Baraba. Znači u Baraba, ja dolazim u, u zapovjedništvo, to je bilo, mislim, 20 Ne, sad ne znam, prvoga. Dolazim tamo i sad mene je neko zovnija po prezimenu i ovaj se tamo, mislim da je bio Jozo Šerić, on se sklisne tamo i znači, ko je tu baš Ja kažem, ja. Pa ti znaš ti se baš je li tako? Ja kažem, kako ne znam. Kaj je trebao odvesti ove momike, kaj je da odvesti ove momike tamo? Ma ti? Ma kaže on, ne u, u Baždarić nego u Baraba, ali on ba, mene po karti pokazuje ti prolaziš kroz Baždarić. Što će ja kroz Baždarić? Prolazi tako u Baraba i da nema potrebe. Znaš, jer drug kad znaš u glavi kud se prolazi, a ja kad gledaš topografski kart. Ali okej, okay, ajde, ovdje ću ja njih, znaš, nije problem, sad ja njih gledam, to su sve dečki nabrijani, upucani, nema tu. I sad idemo mi prema... To je četvrta brigada, četvrta da se brigada. razumijemo, da samo da razjasnimo gledateljima, znači. Četvrta brigada, ima, znači njih sedam, osam dečki, ja njih je od odvesti u Baraba i sad mi, mi smo okrenuli, ja idem zadnji, pa čekaj, ja kažem, ja njih nakon 300 metara, ja čekaj, stani malo, je vam ovdje zapovjednik, kaže jedan ja, kako se zove? Ivica Kukavica, danas moj prijatelj, pozdravljam ga. Ja isto. E, i, ovaj, I kaže on meni ja, ja kažem njemu, čekaj čovjek moj, pa to tako ne ide, ti ideš prvi, ja te vodim, ti ideš, di ti ideš? Ja kada slušaj, ja tebe vodim pod uvjetom da ja idem prvi i da dok ne dođemo na cilj, ja sam zapovjednik. On kaže, ne bi ja tako, hvala lipa, doviđenja. I velimo ovaj što je s njim bio slovenac, ja znači, kažu što si ti normalno? Pa kaže, pusti čovjeka, pa di mi idemo, nema mi pojma ti, idemo. Znaš. Ivica, Ivica, je žesto. Kuki je već... Još, još si ga, još si ga za prezime, da, da li malo ti je bilo suspektno. Reka sam o to, ja koji si ti kukavica, ti se po Hrvati, a ono, nisa, kaže. <laughs> I ovaj... I, I sada... Ovaj ga uvjerava ga, znaš, da, da i, kaž, pusti čovjeka neka nas vodi, razumiješ, da, da idemo u Baraba, ali sad što, oni su dobili dojavu da u Baraba ima jedna grupa onaj, neprijateljska koju treba poništiti. I mi idemo tamo za to. A ja znam da nije to tamo ta grupa, nego da su tu moji ljudi. Da je tu moj Robi Zumčić, da je tu moj Bore Baraba, moj Davor Buterin, moj Goran Buterin, moj Ive Buterin, razumiješ? Ja znam da su oni tu i da... da ali ne, oni su naprijed, idemo mi to tamo riješiti i, i, i to je to. Pa, pa ne možete... Ali ne smijem ja njima reći? Jer ja sam na manjini. Ja sam skukio, on o tom priča sto puta. Ja njima ne smijem reći. Ko će njima reći da ja sad njih vodim k našim dečkima, a oni su dobili obavezno da je tamo najprijateljska grupa vojnika. I sad ja naravno, ja šumigan, livo desno, okalivan, i mi smo došli, tu imaš jako puno ići, kažem opet, zašto imaš puno ići? Zato što ne ideš ti normalnim korakom, ne ideš tako, što misliš da ti iza svakih pet metara čeka neko, jel? pa to ide puno, puno sporije. Ideš na nepoznato, nemaš ti pojma, niko te čeka, ne di, i možda je to stvarno istina što oni govore Kužiš, ili meni kroz glavu prolazi, možda su oni stvarno upravo, možda su ovi izginili, pa su došli ovi, pa su mi dobili dojavu. Ali ja sam bio preksinoć kod njih, sinoć ili preksinoć kod njih. I sve sam te ljude tamo vidio. Niti ne pokušavam ja njima to reći. Znaš, i sad mi dolazimo dolazimo sa zapadne strane. Ja njih vučem da ulazimo sa zapadne strane najviše zato što je sunce već prošlo na onu stranu. Znaš, ja kažem, proćimo sa zapadne strane da im sunce tuče u oči da nas lošije vidu. Zašto? Zato što oni drže linije na istočnu stranu. Ako prođemo sa istočne strane, popucaćemo se s našim. I oni nekako nevoljko pristanu, aj pristali su i dovedeni, ja njih sa te zapadne strane. I sad vidim ja, kad sam izvire preko zida, na jednom portunu, u baraba tamo, izlazi moj robi Zubčić, ziva, diga kapu, češe se po glavi i ziva. A ja i mislim da se taj dečko zva Slovenac, Kuki je taj jel, kolega, ja njemu kažem čekaj ne pucaj. On je već spreman, znači brijat, ne, ne pucaj. Ja priskočim preko zida, obisim pušku u rame i ka robiju. Robi mene, vidi, bože, ljudi, pozname. Ja i dođem kod robija i klapnem ovako s rukom. Ja kažem, dečki, ovo je naša vojska, ja sam znao da su naši ovdje. I dolazi men Slovenac, sad znojem po čelu, kaže, on ti nisi normalan. Naš kaže koliko ti Ja sam se pripada s ti nas, doveo njihove ruke. Već ti je, znači, taj dan ti je već došlo od toga umora, oni su bili već preumorni ljudi, da je pitanje koliko koliko me viruje. Što je normalno, od iscrpljenosti, od, od, od straha, od prevelike koncentracije i ispražnjenosti organizma da do toga dođe. I došlo je. I on kaže, dok le kosta vi niste porukovali i ovi dečki izašli i tebi se javili, kaže, ja sam sumnja. A da nisi išao s nama, fajt sto posto. I eto, vidiš, znači, koliko je tu u tom momentu trebalo imati nekakvog, ajmo reći, dva zrna soli u glavi, povezati to, da ideš tamo i da, da nešto odradiš kako Bog zapovida. I, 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 I odradili smo kako Bog zapovida, niko nije strada. I onda smo čak, ja mislim da smo mi gotovi s tom na Ne, dolazi njima e, zadaća, treba ići provjeriti neku kotu. Sad pita mene ovaj, nije kuki, neki me drugi njegov pita, kaže on, jel ti znaš gdje je ova kota? Ja znam, to je prema, već prema biljanima, daleko je to. Na tim kotama su ti nekad davno i jedna pravila, one tranšeza, one rove za topove nekakve protuzračne što li već od betona, to je bilo napravljeno. Ja znam taj teren i znam da je to tamo. Ja njemu kažem, znanja gdje je to, ali tamo je nemoguće prići. Kaže, meni ti se plašiš. Ja kažem ko se plaže? Kaže ti za to, za to govoriš to. A ja kažem, di se počemo ići. Jedna kukija živa danas. I o tome smo pričali, smijali smo se, tome, vidjeli smo se. zimus na otvaranju murala po koju mariju u glavoti. Ja sam tada bio, i tada, tada tu večer, znači ja sam njih odveo na tu kuvotu. Ma daj. Da, ja sam njih odveo na tu kvotu jedna kukija. Znači pričali smo o tome, imaš i na Facebooku njegovu ispovijest o tome. Što je označio mene. I ovaj sitje se svega toga. Čak i sliku jednu ima. I objavio je. Ja njom kažem sića se toga. I on poslije sa tim svojim kolegama o tom priče kaže sićam se. I sad što se dešava? Ja sam njih doveo do tog bunkera toliko blizu da smo mi čuli kako ljudi kartaju u tog bunkera. A to je bilo ne ludost. Nije to bila ludost. E, to da je, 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 je zapovjednik moj bio neki školovani oficir, on bi mi bio da javno ubisti. Zato što to je, to je ludost, to to, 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 nema nikakve vede sa zdravim razumom. Znači, samo zato što je on, ne on kuki, nego neko od njegovi, reka, ti se plašiš, tebe je strah, mene je strah, diš se idem, sad ćeš vidjeti koga je strah. I mi dođemo tu blizu, ja, u meni kua, sve, znaš, na ko glada, ljut Željen dokazat se nekome da vridiš, samo zato što si pripadnik sedme domobranske pukovnije pa ono domobranske, kad je domobranske, onda si ti domobran, a nisi crvena beretka. Ne znači to, rođe, ništa. To ništa ne znači. Irun. Nema veze kako se ti zoveš, nego što vode nosiš. I što imaš u vode. I, I došli tamo, čujemo glasove. Ja sam zaključio da oni karte unutra, znaš, el, tako, po, tom, po, tom, po, tim, po tim glasovima. I sad, a uvijek sam zolju sobom nosio, di kod sam išao. I ja željam dokazivanja, ja nju lipo vadim vanka, rastađem ja zolju. Kažem me, što ćeš ti sad? Ja kažem, sad ću ja nju švikniti, kroz onaj prvo. Pa, ti normalno, ne se ti povući. U nazad, 500 metara, nama je sve, e, e, nije to optički vidljivo, ali imaš one grmiće, znaš, ovakve, to je netko prohodno sve. To nemaš ti šanse, on onko sa dva dobra rafala briše sve, razumiješ. Kože, da normalan čovječe, kaže, ko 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 ostane iko, ko, mi ne, nemoj, molim te, si normalan. A kaže, ne, koga je strah? <laughs> koga je strah, I od, od toliko ga, znači, od toliko ga e gnjeva u meni što se stvorio, taj dan, odnosno tu večer, tu noć, je, meni nastaje rupa u sjećanju. Znači, e od te točke do, do moga zapovjedništa moje veze je bilo neki pet kilometara. Ja ni danas ne znam kako sam došao nazad. I prvo me je bilo kad sam s Kukijom stupio u vezu, pitat ga da li on zna, on kaže ja znam kako smo mi, ali ti nis s nama. Nikad ne znam. Danas, evo, 31 godinu poslije, još ne znam. Ali opalio nisi? Ne, sklopio sam nazad i nisam, pa bolje da nisam. Nema šanse, jer onda ne, nema šanse da bi da bi se mogao da iko da da iko zapuca, da se kamenom baca ne može se izvući, razumiješ?